Gramoz u tišini ulazi na mjesto zločina, u nekadašnju pizzeriju, gdje je kao osmogodišnji dječak prisilno doveden. Rupe od metaka i geleri stravičan su podsjetnik. Ovdje mu je ubijeno 11 članova najuže porodice. Sve sam izgubio osim majke. Preživjela je i ujna Šuhreta. Policija nije marila za godine ili spol. Stalno su pucali. Samo smo razmišljali o tome kako se spasiti. U bjesomučnoj polusatnoj pucnjavi srpske policije ranjen je u lijevo rame. Dok je bio pokazuje na podu, sve je trajalo pamti kao vječnost i onda čuo je poznat glas. U jednom trenutku sam čuo ujnu Šuhretu kako je govorila sinu: ne mrdaj i pretvaraj se da si mrtav. Možda će se vratiti i vidjeti ima li preživjelih. I ja sam to uradio. No kada su vidjeli da je živ, svjedoči policajci su mu ubili rođaka. Nakon pokolja usred bijela dana, tijela, djece, žena, staraca i jedne trudnice ubacili su u kamion i Gramoz je bio prekriven leševima. Tada je njegova ranjena majka Violca shvatila da je živ. Hajdemo moment svim pri kamionice, današnji imena i grupa. Rekla je, zajedno ćemo iskočiti iz kamiona. Ali bio je živ još jedan moj rođak. Međutim, nije htio s nama. Plakao je i govorio kako želi ostati uz svoju majku. I nije preživio. Kada su iskočili iz kamiona, Gramozu i njegovoj majci hranu i vodu dala je jedna srpska porodica. Od rana su se oporavili u albanskom selu zahvaljujući lijekovima koje su dobili iz obližnje katoličke crkve. Takvu sreću mnogi iz njegove porodice nisu imali. Od 49 ubijenih članova porodice Beriša, njih 18 su bila djeca. Najmlađi Eron imao je 3 mjeseca. Mjesecima su se krila tijela ubijenih, kod Prizrena, pa u Batajnici, u masovnim grobnicama, u krugu srpskih policijskih objekata. Dio tijela vraćen je na Kosovo 2014. naći vječni smiraj. Od tih 49, 26 je pronađeno u Beogradu. Ja postavljam pitanje, uvijek postavljam 10 i 23. Taj masakr dobio je sudski epilog u Beogradu kao prvi slučaj suđenja za ratni zločin nad ovim ubijenim kosovskim Albancima. 4 niže rangirana policajca pravosnažno su osuđena, ne i njihovi nadređeni. Šira javnost je čula i to je satisfakcija za nas porodice i bila je jedna satisfakcija. Olakšen je. Ja znali smo da neko bar treba da odgovara za ovaj masakr. Masakr s kojim se sada 28-godišnji Gramoz nosi iz dana u dan i želi da mu uz oca Sedata počiva i sestra Dafina. Vodi se kao nestala. Nada se dok se izgradi memorijalni centar za Beriše, ukopati će je dostojanstveno. Boris Gagić, Al Jazeera, Suva Reka.